Dobar dan, dobrodošli. Danas ćemo da testiramo ovaj Dyson usisivač, ali ovo samo da znate nije pravi Dyson, već je ovo igračka za decu, namenjena za decu, a danas ću vam tu pokazati u slučaju da se nekome svidi i ne, ovo neću da stavljam na prodaju, ali ćemo u današnjem videu ćemo da demonstriramo ovaj Dyson usisivač. Da znate, ovo sam ja kupio u Pertiniju i evo namešten je i ima baterije. Znači, vidite, ovdje se zapravo otvara i tu se otvore za prašinu kao da, evo ga, i tu ulazi ovdje prašina i ovo se vraća isto. Isto ovdje imamo ovu papuču ovdje, imamo ovu dešku koju možeš ovako da usisavate, ima i ovo ovdje, ovo kada upalite, znači vidite li vi ovo kada kliknemo, ovdje se vrti ovo i ovdje ne ulazi prašina, nego je ovo već namešteno za simulaciju i ovdje kad ugasite, ali zato ovdje kada upalite, tu se usisava. Ovdje se misli, a možete i da pritisnete i ovo dugme pa da u isto vreme dok usisavate nešto i da znate, ovdje se kroz ovu papuču ima rupice, znači sad ću da vam pokažem gdje je rupica. Znači ovdje ulazi prašine. Sada ću vam pokazati kako on to lepo, znači kako on to radi. Ok, znači evo sada imamo ovdje usisivač naš i ova igračka je proizvedena od Casbon, piše. Znači Dyson usisivač ova igračka, vidite. I ovdje imaju ovi točkovi koji se mogu sad, jer kako, da se sjetim ovo, se mogu ovako, kada spustite usisivač, ovdje vidite ovo, znači ovdje palimo ovo i vidite kada malo ovako pritisnete ga pod, onda moći ćete ovo da uradite, vidite. Ovdje se vrti, a mogu isto vreme ovo da. I ono će zapravo nešto da usisa, ali to ne usisava pravu prašinu, već imaju kao neke kuglice koje kao, to su neke stiroporne kuglice koje ja trenutno nema, morat ću možda da ih nabavim, koje ovdje mogu da uđu, znači ulaze za ovu rupicu i završavaju malo pre kada sam vam pokazao gdje tu završavaju, znači ovdje kod pravog usisivača završavaju ovdje. Ovo je samo simulacija, da znate, a ovdje završava zapravo prašina. Znači, drška, evo kako izgleda drška. Znači, evo vidite i ovo napravljeno, znači, tamo je kutija od ovog Dysona, znači pogledajte ovo ko da ne može iz daljine, ne može se ni primetiti da je ovo samo neka igračka. Znači evo otvorit ću vrata. Vidite, odavde ne izgleda kao da je neka igračka, već je ono samo kao da je pravo. Znači pogledajte samo kako ovo izgleda. I to sam jučer kupio, da znate. I vidite ovo. Znači, ovo se vrti lepo. Dobar dizajn. Možete i ovako da okrenete sa strane, pa da tako usisate. Ako mogne, možete i ovako da usisate. I možete još
ovdje da upalite. Znači čuje se zvuk i vibrira. Malo se slabije čuje zvuk, ali nema veze. Vidite, ovo lepo usisano. I evo, pogledajte. Dyson. Možete u isto vrijeme oba dugmeta da upalite i eto, to je to za danas. Snimio sam vam ovaj Dyson isisivač i nadam se da vam je bio zanimljiv. Ako jeste, opalite like i pišite u komentarima. Do tada, doviđenja.